Suci, osmo poglavlje I rekoše mu Efraimovi ljudi Zašto si nam učinio to da nas nisi pozvao kada si pošao u boj s midijancima? I stadoše ga oštro koriti, onim odvrati što sam ja učinio u usporedbi s vama? Nije li je Frajmovo pabirčenje grožđa bolje od Abijezerove berbe? Bog je u vaše ruke izručio midijanske knezove Oreba i Zeba. Što sam ja mogao učiniti u usporedbi s vama? Kada on to reče, popusti njihova srđba na njega. Tada on dođe do Jordana i prijeđe ga, on i one tri stotine ljudi koji bijahu s njim. Premda bijahu iscrpljeni, ipak su ih progonili. I reče on ljudima iz sukota. Dajte, molim vas, kruha ljudima koji me slijede, jer su klonuli, a ja gonim Zebaha i Salmunu, Midijanske kraljeve. I odvratiše sukotski knezovi. Jesu li ruke Zebahove i Salmunine već u tvojoj ruci? da bismo trebali dati kruha tvoje vojsci? on reče, zbog ovoga ću vam, kada gospodin izruči Zebaha i Salmonu u moju ruku, razderati meso pustinskim trnjem i bodljikama. I ode odande do Penuela, te i njima reče isto, no Penuelci mu odgovoriše, kao što su mu odgovorili i su kočani. I Penuelcima reče, kada se vratim u miru, porušit ću vam ovu kulu, a Zebah i na bijahu u Karkoru i njihova vojska s njima, oko 15.000 ljudi, što god je ostalo od sve vojske djece istoka, jer je palo 120.000 onih koji su potezali mač. I uspne se Gideon putem onih koji prebivaju u šatorima istočno od Nobaha i Jogbahe, te udari na vojsku, jer vojska bijaše bezbrižna. A kada Zeboh i Salmona pobjegoše, krenuo on u potjeru za njima i uhvati oba kralja Midijanska, Zebaha i Salmunu i potuče svu vojsku. I vrati se iz boja Gideon, sin Joašev, prije nego li je uzašlo sunce, te uhvati nekog mladića od onih iz Sukota i preispita ga, i opisa mu on sukotske knezove i tamošnje starješine, i to sedamdeset sedam muževa, i dođe on k sukočanima i reče, evo Zebaha i Salmone s kojima ste mi se izrugivali, govoreći jesu li ruke Zebahove i Salmonine već u tvojoj ruci, da bismo dali kruha tvojim iscrpljenim ljudima. I uze starješine grada i pustinsko trnje i bodlje, te njime dade pouku sukočanima. Poruši i penovelsku kulu i pobi ljude iz grada. Tada on reče Zebahu i Salmoni, Kakvi ljudi bijahu oni koji ste pobili kod tabora? Oni odgovoriše, kakav si ti? Takvi bijahu oni. Svaki bijaše nalik djeci kakva kralja. A on reče, to su bila moja braća, sinovi moje majke, života mi gospodinova. Da ste ih ostavili na životu, ne bih vas ubio. I reče on svome prvorođencu Jeteru, ustani i, i pobi ih. Ali mladić ne izvuče svoj mač, bojao se jer je još bio mladić. Tada Zebah i Salmuna rekoše, ustani ti i navali na, na nas, jer kakav je čovjek, takva mu je snaga. I usade Gideon, pogubi Zebaha i Salmunu, te uze ukrase koji bijahu o vratovima njihovih deva. Tada Izraelci rekoše Gideonu, vladaj ti nad nama, i ti i tvoj sin, i sin toga sina, jer si nas izbavio iz ruke Midijanove. I reče im Gideon, neću ja vladati nad vama. Niti će nad vama vladati moj sin. Neka gospodin vlada nad vama. I reče im Gideon, htio bih jedno od vas, da mi svaki od vas dadem naušnice od svoga plijena. Jer oni imahu zlatne naušnice, budući da su bili išmaelci. I odgovoriše mu, rado ćemo ti ih dati i prosriješe plašt, te svaki od njih baci u naušnice od svoga plijena. Težina zlatnih naušnica koje je zatražio biješe 1700 šekela zlata, osim ukrasa ogrlica i purpurne oprave što bijaše na midijanskim kraljevima i osim lanaca koji bija oko vrata njihovih deva. I način ide on od toga oplečak i postavi ga u svome gradu, to jest u Ofri, i sav je Izrael odlazio tamo provodeći blud s time i posade to zamkom Gideonu i njegovu domu. Tako je Midijan bio pokoren pred djecom Izraelovom, te više nisu dizali glave i bijaše zemlja u miru četrdeset godina za Gideonovih dana. I ode Joašev sin Jeru te je živio u svojoj kući i imaše Gideon sedamdeset sinova od svoga tijela jer je imao mnogo žena i njegova mu priležnica koja bijaše u šekemu rodi sina, kome on dade ime Abimelek. I umrije Joašev sin Gideonu u dubokoj starosti i bi pokopan u grobnici svoga oca Joaša u ofri Abijezerskoj. Čime Gideon umro, djeca se Izraelova ponovno odvratiše i stadoše provoditi blud s balima, te postaviše bal Berita svojim bogom. I ne spominjahu se djeca Izraelova više gospodina Boga svojega, koji ih je izbavio iz ruku svih njihovih okolnih neprijatelja, niti iskazivahu naklonost domu Jerubalovu, to jest Gideonovu, za sve ono dobro što ga je on iskazao Izraelu.